postoji 25, to jest zajednica 25 ekipa koja se natječu u natjecanju. Podijeljeni u pet jako zubopinati prema koeficijentima i uspješnostima koje su postigli u protekle dvije godine. Tako da, evo, krenut ćemo što se tiče izvlačenja. Pete jakosne skupine, u petoj jakosnoj skupini su mjesne zajednice Dužice, pa Provo, Dobrić, Grabova, Draga, Biograci, Crne Lokve i Mri. Znači, to je peta jakosna skupina, idemo, znači, prvo zvlačenje krenuti od pete jakosne skupine. Vrkovići, Rasno, Ciglana, Gradac, Oklaji, Crne Lokve. Skupina B, Meškolje, Ljuti, Dolac, Trn, Uzarići, Brij. Skupina C, Desna obala, Ljubotići, Celigaj, Vukovo, Biograci. Skupina D, Lijeva obala, Kočerin, Mokro, Crnač, Provo, Dobrić, Grabova, Draga. I skupina E, Đučinovići, Jare, Izlično, Privar i Dužice. Evo, to su skupine ovogodišnje mjesnih zajednice, mjesnih zajednica grada Širokog Brijega, ožujka 2017. godine. Evo na kraju ovoga i evo na početku ovog jednog dijela da vršili smo što se tiče izvlačenja. Sad malo da poznava sa nekim novim detaljima lige, poznava sa nekim novim ljudima koji će biti u natjecateljskom povjerenstvu. Tako, evo, što se tiče same lige, neke informacije tehničke, sama liga starta, znači 3.7. to je ponedjeljak sa prvom utakmicom u 8 sati, nakon toga slijedi svečano otvaranje lige i poslije idemo utakmice u 9 i u 10 sati. Tako će biti tako će biti otprilike svaku večer, već ćemo ovisi od nekih vrućina i promjena i temperatura, svega možda imamo prostora da to malo pomjerimo, znači da vaše igranje i boravak tamo bude, znači, najugodnije što je moguće. Evo, imamo novinu isto tako da imamo ove godine i nove lopte, koje su službene lopte svih liga mjesnih zajednica Hercegovine. Ovi, znači, 10 općina igraće se sa ovim novim Mikasa loptama. Sa tim loptama se igra i prva hrvatska malonogometna liga, igra se prva liga Portugala malonogometna, tako da je još par zemalja u Europi koji igraju svoje službene lige sa ovom loptom, tako da evo s te strane imat ćete najkvalitetniju loptu što se tiče odigravanja sa šta drugo reći, znači još jednom pozivam vas sve kao voditelje ekipe, predstavnike ovih svih ekipa na jednu fair, korektnu borbu, ponašanje kako na terenu, tako isto i na tribinama, da apelirate na svoje igrače, na svoje sumještane iz vaših mjesnih zajednica, da to stvarno prođe u jednom veličanstvenom ozračju, kao što je to naravno bilo i svih ovih godina. Ne sumnjam da će to tako biti. Godine, naravno, postoje onaj sportski dio, rivalitet svega toga, ali opet da se to svede u jedne granice normalnog ponašanja. Mi iz Sportskog saveza i evo iz grada Širokog Brijega imamo veliku potporu gradonačelnika gospodina Mire Kraljevića, predsjednika gradskog vijeća, gospodina Vinka Topića. Stvarno se trudimo da to sve bude u najboljem redu i da to stvarno protekne, da to bude jedan veličanstven sportski događaj. Tako, evo, nadam se da ste vi uložiti tu dio sebe, dati obol da to stvarno prođe sve najbolje kako može biti. A ove godine smo mi domaćini Široki Brijeg, domaćin završnom turnirom Lige Hercegovine, znači tu ćemo ugostiti pobjednike svih 10 malo nogometnih turnira u Hercegovini što se igra, pa evo još jedan čar, još jedna draž ekipama da izbore i da predstavljaju grad Široki Brijeg na ovom turniru. Znači, uz mene ovdje što za stolom sjede gospodin Zvone Galić, gospodin Hrvoje Lukoja i gospodin Mirko Lugonja. To je povjerenstvo koje će, natjecateljsko povjerenstvo, ujedno i disciplinsko povjerenstvo koje će ove godine provesti to
natjecanje i tu je još gospodin Miro Karač koji je zadužen za ovaj dio oko suđenja. Evo, to toliko što se tiče toga, znam da ste svi, da ste već svi organizirali u svojim mjestu zajednica, da se već dugo vremena pripremate, tako se i mi pripremamo za ovo sve. I 3.7. želim svima puno sportskog uspjeha i sportske sreće i da bude fair play, kao što vidite ovdje da piše, da to bude glavna ideja, vodilja cijelog ovoga naša trenera. Evo sad zamolim još i zvon da vam se obrati sa par riječi. Ja bih samo apelirao na fair i sportsko ponašanje. To je moj osnovni moto, ništa drugo, ja ne osnovno sam od sebe. Evo samo da kažemo, znači razno crne lopte, ako niste otvaraju studije, utakmicom ljuti dolaz pri Ljubotići Biograd. Drugi dan u Čerin, dobri šprovo, Grabova Draga, Jare Dušice, Ciglana Grada, Copaj i treći dan Trn, Uzarčić, Čeviga i Bukovo i Mokro Crne. Tim važnim događaj, neću reći da je najvažniji događaj, da ne bi krivo sakli, da imamo mi važnije stvari u širokom Brijegu, ali evo, dok god postoji interes građana i ljudi za ovo našom ligom, nemamo šta nego podržavati, a vidim koliko je to ozbiljno organizirano, koja je EFA, FIFA, sve ide, sve je to uhodano po nekakvim pravilima. A šta drugo, vi ste već istakli ovdje taj fair play, ja se nadam da će ovo stvarno biti na visokoj razini i potrudite se. Dobro, uvijek je jedno biti nogometna igra, mora doći do nekih malih ispisa, vi koji vodite ekipu, jer nemojte da ih od te iste pravite plane, nema problem da to uvijek rješavati, a neću se nogomet bio zanimljiv da nije tako tih nekih stvari, tako da se nadam da će sad građani Širokog Brijega uživati u nogomet i sve ostalo što ide uz onaj turnir. Malo smo se potrudili ove godine da napravimo oko tribina, da ih malo uredimo i proširimo i cijeli onaj prostor, malo da smo uredili i još ćemo nešto neke stvari raditi, tako da u istinu je koliko ja čujem i znam da je to možda najjača liga u organizaciji sadržajima, ali ostali ovdje u ovoj regiji. Kažu da je se čulo netak i tamo negdje u Londonu, kad je se nekako je pričalo malo novine. Ništa, ja vam želim da vas ima uspjeha. Ja mislim da je neizvjesno će biti favorita, ja mislim da nema. Da su neke ekipe koje su dosta bili koliko ja pratim outsideri, malo su se digli, tako da je svaka utakmica više da vidim. Evo, želim svako dobro, pa vidimo se.